Zoran Milanović otvorio je festival Dani komunikacija u Rovinju i pritom održao govor pred okupljenima. U svom obraćanju Milanović je govorio o globalnim izazovima, političkom okruženju i važnosti komunikacija, posebice u vremenu tehnološkog napretka. Govorio je i o Ukrajini, Rusiji, Plenkoviću i HDZ-u. Govorio je o svom pogledu na Bleiburg. Pri kraju govora rekao je i da se više neće kandidirati ni na što u politici. Kako vrijeme odmiče, a u mojoj epizodi vrijeme odmiče. Više neću biti kandidat za predsjednika, niti za bilo što u politici. Neke stvari polako rezimiram. Shvaćam da je lijepo biti u krdu, ali u krdu i smrdi. Sadašnji premijer i ja smo se ukrdili prije 15-20 godina, rekao je Milanović. Dragi Hrvati, u nastavku pogledajte cijeli govor predsjednika. U opisu videa i komentarima posjetite link jedinog hrvatskog online shopa. I zapamtite, moto mene i mog kanala, nikad prodan, domovini odan. Uživajte u govoru Milanovića u nastavku. Dame i gospodo, dragi sudionici, drage domaćice, prije svega Ivana i Jelena, dobar dan i dobro se imajte i odradite to lijepo i na svačije zadovoljstvo. U ovih 20-ak minuta neću vam držati predavanje, ono nije strukturirano, to će valjda biti nekakva priča u kojoj se moram uhvatiti za neko sidro, za neko uporište na početku, od nekud se lansirat, pa slušajući Ivanu, čini mi se, spominjala je multiplikativni učinak komunikacijskih instrumenata ili tako nešto na BDP. Šta je to BDP? Kako se to računa? Koliko to vrijedi? Šta on pokazuje? Je li to nekakva matematička veličina ili je to nekakva projekcija dojma? Koliko je stvaran? Vi se bavite projekcijom stvarnosti, zamagljivanjem stvarnosti, da se ne lažemo. Ako to klijent plati. To su već etička pitanja. Međutim, ajde da se vratim malo unatrag. Kad sam imao 27-28 godina, bio sam prvi puta u Japanu i nakon toga sam putovao, to je bila prva polovica 90-ih. Išao sam službeno tamo. Nakon toga sam išao za New York, odnosno za SAD i u principu mi se činilo kao da sam iz nekakvog potrošačkog raja otišao u neku vrstu subvencionirane ubožnice. Naime, toliko mi se Japan činio bogatijim, naprednijim. To je bilo 94. U međuvremenu Hrvatska je po BDP-u, vraćam se na taj BDP, po stanovniku, po paritetu kupovne moći, dakle po onome što po nekakvim empirijski dokazanim ili prihvaćenim metodama pokazuje stvarni standard stanovnika, Hrvatska se izjednačila s Japanom. Jel to netko zna, vjeruje da je to uopće moguće? Jel to istina? Jel to privid? To su brojke, dakle to su statistike. Nominalno Japan je nešto bogatiji, ne puno od Hrvatske, po stanovniku, ali po paritetu kupovne moći to je tu. To je tu. Ja nisam političar vladajuće stranke, niti sam izvršna vlast da bih sada lijepim kistom crtao nekakav poster child i objašnjavao koliko je moj rad bio uspješan. To su brojke Svjetske banke, Međunarodnog monetarnog fonda. I šta nam to uopće pokazuje ta brojka? O ovome često razgovaram sa sugovornicima, sa nekim od svojih savjetnika, prijatelja. Je li to stvarnost ili je to privid? Šta je ekonomija? Je li ekonomija kava koja košta euro ili 7 eura? Jer tih 7 eura se reflektira na BDP nominalni. To je 7 puta više. 7 eura je 7 puta viši ulaz u kalkulaciju BDP-a. A BDP nas sve impresionira. To je ono badass pristup. Kao imaš jaki BDP, to je prijeteće, to drugima ulijeva, prema drugima strahopoštovanja, neku vrstu straha. Dakle, pitanje onoga što je stvarno i onoga što je privid i onoga kako se stvarnošću manipulira je po meni kor onoga čime se političari bave, naravno uz vrijednosti. Kada su komunikacije u pitanju,
Ja sam počeo prije skoro 20 godina. Tada je za kampanju trošen ogroman novac. Svi su ga trošili. To su bili ozbiljni iznosi. U kunama ili u eurima. 2006., 2007., pa još 2011. Onda je prestalo. Onda se počelo trošiti sve manje i manje. Nominalno i realno. Tako da sam u zadnje 2 kampanje predsjedničke, dakle moj tim, to su prijavljeni rashodi, oni su stvarni. Vjerujte mi, na majke mi. Stvarni su. Neusporedivo manji nego što su bili 2007. godine. Čovjek bi očekivao da će rasti i apsolutno i relativno, ali nisu. Padali su što iz našeg iskustva, iz prilagođenosti okolnostima da se za manje može dobiti više. Da budemo jasni, konkurencija moja, ta arhetipska konkurencija tada, ti Moriarty su trošili više i onda i sada, ali oni troše manje. I HDZ konkretno troši manje, to su manji iznosi. Uz sva ta komunikacijska sredstva koja nam stoje na raspolaganju, uz sve te nove usluge koje se nude, uz sve kritičnije birače, čovjek bi rekao sve kritičnije birače, mi trošimo manje. Kako je to moguće? Kako je moguće da Hrvatska u stvari cijelo vrijeme se zadržava u okviru nekakve paradigme političke? To je manje više sve isto cijelo vrijeme, već 30 godina. Mislim, inače tema ovog predavanja, kako smo se dogovorili, su globalni izazovi i tako dalje. To je užasno pretenciozno i Hrvatska sa globalnim i sa geopolitikom i geostrategijom nema nikakve veze, prema tome držimo se ovog svog. Ne, zaista nema nikakve veze. Ukrajina ima, ali Hrvatska nema. I imam radosnu vijest, to je dobro za nas. Dakle, konačno nas je povijest i geografija, a geografija je u politici skoro sve počastila, dakle, uživamo u tome. Postali smo relativno nezanimljivi drugima oko sebe. Pa da se malo bavimo sobom. Dakle, Hrvatska je u ovih 30 godina od nekakve političkoj paradigmi ostala cijelo vrijeme u nekoj vrsti vage. Bez obzira na sve promjene, na rast BDP-a, na to kada smo zeznuli Japance i tako dalje, dakle, na to što se razvijamo na jedan, bolje rečeno, rastemo, baš se ne razvijamo, na jedan neobičan i dosta monokulturan način, Hrvatska je ostala u okviru iste paradigme, iste 2 stranke, slični sukob ideologija, istih, ne znam, priča, istih objeda, istih optužnica jednih prema drugima. Koji je danas 15. 15.5. Da. 2008. negdje u ovo vrijeme sam ja otišao u Bleiburg sa nekoliko ljudi i mislio sam da kad ja tamo odem kao predsjednik SDP-a da će se o tome prestati pići, da će to biti pomirba, da je priča gotova. Međutim, nije ni blizu tako. Dakle, 20 godina kasnije ili koliko i dalje se priča o tome, lupeta, optužuje krive i nekrive. Ali da se mi vratimo dakle na ovo, na taj jedan trajektorij hrvatske politike i šta se promijenilo u stvari uz sve ove nove alate, uz sve ovo novo što se promijenilo, uz umjetnu inteligenciju, Bog te pitao šta sve ne, mi u stvari i dalje na neki način stojimo u mjestu. I dalje su to isti omjeri, i dalje su to slične mete, isto rastojanje, BDP raste. Kad smo već kod BDP-a, je li Hrvatska danas bogatija, sretnija, kako se to uopće mjeri nego prije 50 godina? Kad sam ja mislim prvi put bio u Rovinju, u siječnju 76. godine s mamom i nekim prijateljima u hotelu Eden koji je tu iza, u siječnju. Hotel je radio u siječnju. Bio pun gostiju. Cijena smještaja je bila niska, tako da je po svemu sudeći hotel radio na rubu ili s donje strane ruba rentabilnosti, ali je radio. Ljudi su ga punili, doživljavali su nekakvo iskustvo, nešto im je komunicirano i bilo im je lijepo, ali za to je nekakva privredna organizacija trebala vjerojatno raditi s gubitkom. Je li to BDP? Je li to kvaliteta života? Je li to uzajamna komunikacija vlasti i podanika, odnosno birača, građana, kako se to civiliziranije i možda bolje kaže? Sve su to teme koje cijelo vrijeme izjedaju na neki način. Ja sam prije 2 godine, odrastao sam u nekakvom, ajde da krenemo od toga,
u nekakvom informacijsko-komunikacijskom medijskom ambijentu socijalizma kasnog 70. i 80. godina u kojima je jedna stranka vladala i druge stranke nije bilo, u kojima je ta stranka uređivala sve medije pa i politički program i u kojem u stvari nisi ni imao druge izvore informacija pa si tome nekako vjerovao, ali u biti si bio skeptičan. Što si bio stariji bio si sve skeptičniji, onda si skužio da se i laže, pa da se i manipulira, da se i krade, nešto manje se kralo, ali svejedno. I onda se promijenio režim. Ali tada, dakle u tom razdoblju, ti si imao određene izvore komunikacija kojima si vjerovao. Na neki način si im se podavao. I onda se to promijenilo, onda su došle 90. I danas kad gledam te 90. kad se vratim recimo na klipinge i na izvatke tadašnjih tekstova iz režimskih medija, reću tako, koji su bili čak pod kontrolom tadašnjeg HDZ-a, to djelo je sve puno ozbiljnije nego danas. Strašni sud, zvuči grozno u stvari, ali tako je. Vratite se na to, dostupno je, dakle, možete to naći u datotekama. Tu se vidi naravno određeni bajas tada u tome i određena pristranost, međutim, to je bilo ozbiljnije nego danas. Čini mi se da je mnogo toga bilo ozbiljnije, sad je li to stvarno tako ili sam ja ostario, vjerojatno i jedno i drugo i vjerojatno mi je ta slika manje bistra, ali recimo ja sam od 2000. To sam baš malo prije rekao svojim dragim domaćinima na kavi prije otvaranja konferencije, sam imao osobnu pretplatu na nekoliko vodećih zapadnih medija. Zašto zapadnih? Zato jer su bili pojam, bili su uzor, bili su čak na neki način i poš, bili su kvalitetni, relativno skupi, to su novine i tjednici, Financial Times, New York Times, The Economist, čak jedno vrijeme i Le Monde. Dakle, na svoj trošak i kao predsjednik SDP-a i kao predsjednik vlade, čak i kao predsjednik države, ja to nisam iz nekog razloga, to nešto košta, ne previše, ali košta, prebacivao kao marginalni trošak na državu, nego sam to ja plaćao. Bilo mi je fora. Bilo mi je fora 2000. ili još ranije imati osobnu pretplatu na The Economist. Jer oni govore istinu, oni imaju veliki budžet, oni se prodaju milion primjeraka po cijelom svijetu, kupuje ih elita, svako želi biti elita i u šatoru pobjede, bar ima tu iluziju, ne? I 25 godina kasnije ja sam naprosto prekinuo svu tu pretplatu i više to ne kupujem. I ne čitam i ne vjerujem tome. Mislim da su u stvari otišli k vragu. I da to više nema veze s onim što je nekad bilo i da je to sve postalo na neki način glasnogovornik vladajućih struktura. Znam da zvučim kao Yanis Varoufakis. Teško je zvučati kao Yanis Varoufakis i zbog toga što je jako pametan čovjek, ali svašta priča. Ali da, dakle to su sve postali nečiji glasnogovornici. Ja više ne radi nekog broja funti ili dolara godišnje koji si mogu priuštiti. To ne želim plaćat, ne želim davati podršku na neki način i signalizirati da se s tim slažem, jer ako kupujem, slažem se, osim ako nisam neprijateljska tajna služba, pa to moram čitati naprosto kao opis radnog mjesta, ali to nisam, dakle bio sam građanin kojeg je to zanimalo. I u takvim okolnostima današnja Europa, Brisel, Europa, svi mi ovdje skupa, se moramo nositi, sad idem malo na područje globalno, recimo to tako, ajde, geopolitike na neki način, mada i nju treba znati i biti oprezan kako je se definira. Gdje smo sad tu mi, kao mala zemlja koja je konkretno ovaj hotel i hoteli poput ovoga koji postoji i koji će postojati uskoro, baza ekonomske snage tog BDP-a. U stvari Hrvatska u značajnoj mjeri raste, ali se ne razvija na pravi način. Rast i razvoj nisu nužno identične stvari. Od ovog mi živimo. Mi smo u tom smislu drukčiji od Njemaca koji smatraju da treba proizvoditi, delati, ne proizvoditi, tumplati neka i to prodavati Kinezima ili Amerikancima, od njih kupovati njihove vrijednosne i državne papire, to negdje deponirati, pa ne znati šta s tom gotovinom raditi. Mi smo pružatelji usluga. Vi ste pružatelji usluga. Vi radite za klijente koji trebaju vašu uslugu.
ta usluga koju Hrvatska pruža i od čega živi relativno pristojno i eto prestigla je Japan. Provjerite sada odite na Wikipediju, odite na BDP, per capita, PPP, nominal. To je vrlo labilno u stvari. To nije trajno, to nije nešto za što se možeš uhvatiti, to nije nešto što jamči kontinuitet i nedodirljivost. A nacionalna država, ne mislim nacionalistička ili etnička država, nego država nacija, dakle Hrvatska, Mađarska, Njemačka, Austrija, skoro sve europske države, je ipak prije svega orijentirana na sebe i u njezinoj bazi je sebičnost. Ne zloća, ne malicija, ne želja ili motiv da se nekome nanese zlo, nego sebičnost, da gledaš na sebe. To svi rade, neki o tome malo previše govore kao Orban, pa ih onda mrze, ali u biti svi se tako ponašaju. I onaj tko se tako ne ponaša, taj nije trebao ići pred birače i u stvari krši nekakav sveti zavjet koji je direktno ili indirektno dao onima koji su ga birali, a to da se sebično bori za njihove interese. Kao svatko od vas za svoju obitelj, sebi drage ljude, svoju tvrtku, izdate li lojalnost njoj, prekršili ste kalež, zavjet koji ste dali. U toj, i kao što bi rekao Krleža, takvoj Europi danas, mi se borimo za svoj prostor, za svoj džep, za svoj kruh, za svoju sigurnost, za svoju obranu i tu nešto iz nekakvog trećeg reda kreštimo kao gladni ptić, pokušavamo privući pažnju na sebe. Ovo nije porazno i nije tužno, to je tako naprosto. I gleda da se nikome previše ne zamjerimo, da nešto iz toga izvučemo za sebe, da budemo sigurni, da budemo zaštićeni od elemenata i vanjskih utjecaja, od sile i kinetičke energije potencijalnih zlikovaca i neprijatelja, a to se radi oružjem. Svaka država mora imati da bi zaštitila svoje, u toj svoj nekakvoj vječno prisutnoj sigurnosnoj dilemi, da bi zaštitila sebe. A sigurnosna dilema je šta moj susjed ili netko drugi misli. Jesu li njegove namjere stvarno lijepe prema meni, jer većinom svi signaliziraju dobre namjere, ili su one u stvari zle. I u stvari on želi ostvariti svoju sigurnost na račun moje sigurnosti. To je nešto što se kao ne tolerira, ali to također svi rade i zbog toga dolazi do sukoba u razumijevanju, u percepciji, u komunikaciji i onda se ljudi odlučuju na ekstremne mjere. Onda počnu ratovati, ubijati se. Kako ćemo mi recimo gledat nekoga? Vjerojatno ovdje ima netko među vama ili netko među vama tko zna nekoga tko je među vama ili nije među vama, tko je radio za, ne znam, nekog proizvođača oružja, na primjer. Volio bi da je to hrvatski proizvođač oružja, ali takvih nema, ne, osim 2-3 iznimke. Dakle, mi to kupujemo iz svog BDP-a, kao i većina drugih država. Mi se u stvari otkrivamo. Mi smo u podređenom, svatko je u toj situaciji u podređenom položaju. Ali recimo neki proizvođači oružja, evo baš sam jučer razgovarao sa nekim koji je u ime nekoga pričao jednu takvu priču, nude nekakve strojeve za obranu ili za ubijanje, kako god gledaš. Pitanje je kako se svjetlo slomi, ali to u principu to. Po nekakvim egzorbitantnim, suludim cijenama, jel za takve ljude, za takve korporacije, za takva društva kapitala, bila ona privatna ili u državnom vlasništvu, negdje tamo u Francuskoj, Južnoj Koreji, demokratskoj i hype Švedskoj, koja je jedan od najvećih proizvođača sredstava za ubijanje, Norveškoj slično, je li to moralno ili nemoralno? Je li to ispravno prema vlastitoj zemlji, prema nekom univerzalnom moralu? Kad ti neko recimo valja granatu za $5.000 i moraš je čekati 5 godina. Granatu za top od 155 mm, to je standardni NATO kalibar za ubijanje. Kinetička energija, unleash onto the others to be deprived of life and consciousness. Ili je to recimo, ne znam, poštenje radi za Kineze koji to rade za $1.000. Oni ubijaju jeftinije, elegantnije. Jeste se ikad pitali takve stvari?
Ni nemojte. Vjerojatno nećete nikad biti u takvoj situaciji, ali to su dileme recimo o kojima ja razmišljam i koje neću reći da me proždiru i da me proganjaju, ali kako vrijeme odmiče, a u mom slučaju, u mojoj epizodi, svi smo epizodisti, vrijeme odmiče, a više nisam u 2007. nego sam u 2008. godini i više neću biti kandidat za predsjednika niti za bilo što drugo u politici. I neke stvari polako rezimiram i gledam ih i zaključujem da je lijepo biti u krdu, zaštićen drugima, kreštati s trećeg reda kao gladni ptić, ali u krdu i smrdi. Treba napraviti nekakav balans. Nije to laki izbor, ne? Tako da smo se mi ukrdili prije 10-15 godina i mojom zaslugom kao tadašnjeg premijera, da smo sada u Europskoj uniji iz koje izvlačimo, kao i svi prije nas, da se razumijemo, dakle po tome nismo nikakvi posebni tipovi, svi su to prošli ranije, i Poljaci, i Česi, i Slovaci, izvlačimo neki novac, to su ti fondovi, kako god se zvali, to je novac, odnosno višak akumulacije ili BDP-a onih nominalno bogatijih od nas. Još uvijek smo ispod prosjeka, mada je prosjek vrlo visok. I zauzvrat im dajemo svoju slobodu da kao država odlučujemo sami o svemu, dakle dio svoje suverenosti smo im prenijeli. Ali naša država trenutno, dakle, s jedne strane ima koristi od toga što se u Hrvatsku godišnje slijeva toliko i toliko milijardi eura novca koji su višak akumulacije nekih bogatijih država, nazovemo ih nordijskim, sjevernim državama. Cijena za koju to plaćamo nije bez veze. Naša vanjska najmanje, ali naša ekonomska, monetarnu politiku nemamo, naša fiskalna politika je ovisna, mi smo u nekoj vrsti vazalnog statusa. Mi nemamo tu slobodu. Dakle, da bi jedan Rovinj koji bi bio, ili Rovinj koji bi bio imućan sam po sebi, bez Europske unije, dobio sredstva za obnovu kanalizacije ili odvodnog sustava, ili Poreč prije njega, u iznosu od 100 milijuna eura, jer otprilike se u tim gabaritima kreću ti iznosi, ili čak danas i više, 100 milijuna je bilo kad sam bio premijer, 200 milijuna eura. Mi moramo ispuniti određene uvjete. Taj proračun jedinica lokalne samouprave u Hrvatskoj su danas ogromni. Oni su često usporedivi sa proračunima gradova slične veličine u siromašnim državama SAD-a. Ne Paragvaja, nego SAD-a. Italiju da ne spominjem. Ali to je sve neka vrsta iluzije, svakako vrsta privremenosti. Dakle, to je cijena koju plaćamo da bismo bili dio kluba najbogatijih i ono što je još smješnije, država koje o sebi misle da su moralno superiorne svima ostalima i da su svi drugi prema nama druga liga, da naprosto od nas trebaju učiti kako se živi i kakva je kultura srca i koja su pravila odnosa među ljudima, odnosa prema manjinama. Dakle, mi uporno i neprestano drugima držimo lekcije. I stoga pa te neki kao Kinezi ignoriraju, neki kao Rusi nažalost go ballistic, bez opravdanja, ali tako je. Dakle, da bismo bili dio te Europe i dugoročno, koji je naš plan? Imati 1000 ovakvih hotela, to ne možemo. Odgajati svoju djecu za poslove isključivo u ovom sektoru gospodarstva, to je opasno. To je monokultura. Dakle, kada udari suša ili tuča, gladovat ćeš. Suprotstavlja se stvarima koje nam se ne sviđaju. Ja recimo često, ljudi mi vole reći, dobro, ne volim sad ovaj modus, ali ću se ipak poslužiti šta mi ljudi vole reći, ne? To ćete rijetko čuti od mene, tu glupost, tu vrstu autoadulacije, šta meni ljudi govore. Ali veli kao, ti si direktan, kao kažeš sve što misliš. Na teoriji. Ne kažem ni pola onoga što mislim, ni onoga što vidim. Više od pola zadržim za sebe i šutim, mislim si svoje. Ali da bi opstao kao mala država u tom miljeu, u principu moraš držati jezik za zubima. Moraš paziti Ovdje pretpostavljam da se obraćam uglavnom pripadnicima sretne zajednice državljana Republike Hrvatske, s obzirom da je voditeljica
nešto rekla na engleskom, čini mi se da ovdje uopće nema stranaca, ovdje su sve naši, pa onda razgovaram sa vama kao hrvatski predsjednik, jer to mi je opis radnog mjesta. Dakle, moje radno mjesto je biti, koliko god je to moguće, a da ne kršim nekakva ultimativna moralna načela i kategoričke imperative morala, biti sebičan, čak posesivan i gramziv kada su hrvatski interesi u pitanju. Pitanje je jedino da li ih dobro prepoznajem i da li ih dobro vidim. I tako u ovim nekakvim mojim refleksijama ja sam lagano došao do kraja onoga što sam htio reći. Iza mene je 20 godina posla, iza vas je uglavnom malo godina posla, a pred vama barem 20 godina i više posla, a ja iza sebe imam 20 godina ovog posla. I kad smo bili mladi, kad smo bili puno mlađi, onda smo išli u kino. Danas to više niko ne radi skoro. I onda je bila jedna scena antologijska koju smo se trudili zapamtiti i nije nam tada išlo, a danas nekako samo od sebe curi, a to je završna scena iz filma Ridleya Scotta Blade Runner. Kada replikant generacije Nexus 6, danas pokojni Rutger Hauer, Roy Batty se zove u tom filmu, u biti umire na kraju. Nemojte sad ovo shvatiti kao doslovnu usporedbu, dakle, sa mojom hudom sudbinom, ali na nekom način svi imamo svoj rok trajanja. Ne? Pa tako i Nexus 6, Roy Batty koji drži Harrison Forda, Philipa Deckarda, istrebljivača, Blade Runnera, i kada ga može ubiti, ali na kraju ga ipak poštedi i kaže mu, njemu kao homo sapiensu, on kao Nexus 6, robot u kojeg je usađeno sjećanje, memorija i emocija, ali koji je u stvari robot. I've seen things you people wouldn't believe. Attacks ships on fire of shoulder Orion. I've seen sea beams glitter in the dark at Tannhauser Gate. All those moments will be lost in time, like tears in rain, Bruketa. And then it's time to go. Hvala. Zapratite kanal King Invictus Official. Svakodnevno pratimo i neovisno izvještavamo o vijestima u Hrvatskoj. Borba počinje gdje mainstream završava.